Hej, ja sam model u reklamama za sintetičke higijenske uloške i danas po prvi put javno i iskreno progovaram o tome zašto su takve reklame udaljene cirka bezbroj kilometara zračne linije od stvarnosti. Svjesna sam da čačkam mečku, no ako želiš saznati kako te godinama pravi budalom, pogledaj video do kraja. Dok ćeš me u reklamama za higijenske uloške obično vidjeti kako zaigrana i prpošna usred menstruacije idem ni manje ni više nego u shopping, u provod i lom na bicikl i trčanje, u stvarnom mi je životu za tih nekoliko dana glavna transverzala, krevet, WC i kauč, jer se uglavnom jedva jedvice mičem. I ne samo da sam u reklamama vesela i skakutava, nego idem i korak dalje. Obučena sam u bijele sapijene hlače, providnu haljinicu ili kratku suknjicu nježnih boja, iako ti sama logika nalaže da se zapitaš, pa dobro, koja to žena od svih mogućih ljetnih dana u godini izabere obući kratku providnu bijelu odjeću? Neka sklona riziku. U stvarnosti, zbog promjena koje se događaju u mom tijelu za vrijeme menstruacije, raspoloženje mi često varira kao vožnja vlakom smrti. Ako znaš o čemu govorim, stisni like u znak podrške za sve žene koje prolaze kroz slično. U reklamama ti šaljem poruku da su upravo ovi ulošci razlog zbog kojeg prštim ljepotom i samopouzdanjem. Zbog toga me zapazi zgodni bradati muškarac koji u svom mozgu ima senzor za detekciju uložaka koje reklamiram. Ja ga čeznutljivo pogledam dok prolazim pored njega, a on se okreće za mnom, spuštajući sunčane naočale da me bolje odmjeri. I tako je moja temeljna životna potreba biti primijećena od strane nepoznatog muškarca s ulice zadovoljena. Ako kupiš ove uloške, i ti ćeš biti primijećena. Inače, higijenski ulošci koje reklamiram napravljeni su od 99% sintetičkih materijala s infuzijom parfema ispod kojih se parim i pod kojim mi koža ne diše. A sve pod floskulom zdravlja i svježine. To grebe, to žulja, to svrbi, to smrdi, to iritira kožu, to izaziva crvenilo. Jedino što priznajem su 100% pamučni higijenski ulošci. Daj podijeli s nama u komentare kako se ti kao žena osjećaš za vrijeme menstrualnog ciklusa. Što ti totalno paše, što ti uopće ne paše. S kojim si ulošcima skroz zadovoljna, koji su ti totalna koma. Tako da, skroz raskrinkamo ovu izobličenu sliku koja nam se bezobzirno prodaje. Do idućeg videa, tipkamo si.